Gospodin s vama. Čitanje Svetog Evanđelja po Marku. Početak Evanđelja Isusa Krista, Sina Božjega. Pisano je u Izaiji proroku. Evo šaljem glasnika svoga pred licem tvojim da ti pripravi put. Glas viče u pustini. Pripravite put Gospodinu, poravnite mu staze. Tako se pojavi Ivan. Krstio je u pustini i propovjedao krst obraćenja na otpuštenje grijeha. Grnula k njemu sva judejska zemlja i svi Jeruzalemci. Primali su od njega krštenje u rijeci Jordanu, ispovjedajući svoje grijehe. Ivan bijaše odjeven u devinu dlaku s kožnatim pojasom oko bokova. Hranio se skakavcima i divljim medom. I propovjedao je, nakon mene dolazi jači od mene. Ja nisam dostojan sagnuti se i odriješiti mu remenje na obuću. Ja vas krstim vodom, a on će vas krstiti Duhom Svetim. Riječ Gospodnja.